inzistirali smo na zadnjem sastanku da se premijer uključi u razgovore kako bi na neki način riješili situaciju i prelomili kako ne bi u stvari došlo do sindikalnih industrijskih akcija. Premijer se odazvao na naš poziv, imali smo danas vrlo konstruktivne razgovore. Premijer, ali i svi predstavnici Vlade Republike Hrvatske uvidjeli su da sindikati ne mogu odstupiti od svojih zahtjeva, jer smo mi sve svoje zahtjeve dali na sindikalna tijela. Postignut je jedno kompromis da ne raste osnovica od 4% sa 1. travnjem, nego sa 1. svibnjem, što je u nedjelju. Dogovor je realiziran, kao što je premijer rekao, većini sindikalnih čelnika prihvatljiva je ova ponuda Vlade Republike Hrvatske, no zahvaljujući, ajmo tako reći, našim statutarnim obvezama, Nezavisni sindikat zaposlenih u srednjim školama Hrvatske, Sindikat hrvatskih učitelja, će provesti referendum među svojim članovima, no paralelno ćemo sustavno raditi i od sutra na samom tekstu temeljnog kolektivnog ugovora, kako bi u zadovoljavajuće vrijeme uspjeli realizirati sam tekst temeljnog kolektivnog ugovora. Republike Hrvatske o primjeni materijalnih prava, nego što imaju sigurnost, jer temeljni kolektivni ugovor ili bilo koji kolektivni ugovor je sigurnost svih zaposlenih u javnom sektoru. Tako da, eto, nastavit ćemo rad na tekstu temeljnog kolektivnog ugovora u narednom periodu i očekujemo uzurbano sklapanje samog teksta temeljnog kolektivnog ugovora. Kao što smo na početku rekli, potpisivanje očekujemo u petak. Sukladno zakonu o reprezentativnosti, većina sindikata izjasnila se da je ova ponuda Vlade prihvatljiva, tako da neovisno o referendumu koji ćemo provoditi u sindikat, kao Sindikat hrvatskih učitelja i Nezavisni sindikat zaposlenih u srednjim školama Hrvatske, dovoljna je većina za potpis samog temeljnog kolektivnog ugovora.